Refleksi u ravnici, naziv je projekta koji organizuje fondacija Brtka Kresoja. Inicijator je Mira Brtka, akademska slikarka iz Stare Pazove. Prva godina je ova godina kad želimo da predstavimo u Staroj Pazovi jednu novu, jedna nova inicijativa. U stvari, to bi bio centar za film i fotografiju, koji bi se ponavljao svake godine i Mm, dolazili bi studenti ili završeni studenti ili sa posljednjih godina Akademija iz Beograda i Novog Sada i pazova bi im bila ne tema nego inspiracija recimo tako da e, ima jako je, jako je to široka stvar ovo nam je ovako pro, probna godina nadajmo se da ćemo uspeti na neki način da sve to obuhvatimo šta je u planu Susred mladih fotografa kamermana i stare pazove beograde i novog sada organizuje se prvi put sa tendencijom da bude tradicionalan a sa ciljem osnivanja centra za film i fotografiju upravo u staroj pazovi ja sam primijetila da u pazovi ima jako mnogo mladih ljudi koji žele da se bave i filmom i fotografijom ali sve nekako onako iz ljubavi amaterski što je velika stvar kad neko voli stvar to je važnije nego kad ima tri četiri diplome i sve vrijeme je nekako sazrevala ta ideja da ovdje ukazuje na jednom jako dobrom geografskom položaju između novog sada i beograda da se osnuje jedna takva institucija gdje bi ne samo ljudi mladi i stare pazave nego šire iz Beograda, Novog Sada, a kasnije nadajmo se da bi mogli da komuniciramo, jer nam je komunikacija najvažnija stvar, i sa nekim susednim zemljama, recimo,